Slutnja, skoro će možda sa pokrovom tame studena zemlja popadati name i doći meni posljednji minuti. No moja duša ostaće da bude lagana ptica ove rodne grude, topla, lijepa, kozorini puti. Ovdje u kršu gdje su drače tuge, iznad rijeka zavičajnih vrela, oskudnih polja i ubogih sela, sviće gnjezdo od sunca i duge. I svuda srca gdje rastrta stoje, ona će bdjeti ko noću planeta i na svom krilu skrušena iz svijeta nositi nebu suze zemlje moje.